Priča o božićnom drvcu. U srcu guste zelene šume stajalo je jedno malo drvce. Voljelo je svoje mjesto među velikim stablima i prijateljima šumskim životinjama. Svakog dana uživalo je u toplini sunca i nježnom povjetarcu koje bi mu mrsilo grančice. Jednog dana drvce je primijetilo ljude kako dolaze u šumu. Nosili su sjekire i pile, a uskoro su počeli odnositi neka drvca. Drvce je zbunjeno gledalo i upitalo starije stablo pokraj sebe. Što se događa? Zašto odnose naše prijatelje? Starije stablo odgovorilo je tihim, smirenim glasom. To su božićna drvca. Ljudi ih nose kako bi ih ukrasili za blagdane. Možda će jednog dana i tebe odvesti. Malo drvce osjetilo je kako mu srce ubrzano kuca. Zar će me odsjeći? Gdje ću završiti? Starije stablo samo je zašuškalo granama. Još si premalo. Ove godine si sigurno na svom mjestu. I tako je drvce provelo cijelu godinu u strahu, pitajući se što će mu se dogoditi. Kada je zima ponovno stigla, ljudi su se vratili u šumu. Ovoga puta zaustavili su se kraj njega. No umjesto da ga posjeku, iskopali su ga nježno, zajedno s korijenjem i stavili u veliki kamion. Drvce je bilo preplašeno. Gdje me vode? Hoće li me sada odsjeći? Pitalo se, dok su se kamionova kola truckala prema nepoznatom odredištu. Kada se zaustavio, drvce je završilo na tržnici. Ljudi su prolazili i razgledavali drvca, a ono je samo stajalo u velikoj tegli, zbunjeno i prestrašeno. Tada je došla jedna malena djevojčica sa svojim roditeljima. Kada ga je ugledala, oči su je zasjele od uzbuđenja. Ovaj, možemo li uzeti ovaj? Zamolila je roditelje. Roditelji su se nasmijali i rekli, naravno. Drvce je odvedeno u njihov dom. Srce mu je i dalje snažno udaralo. Hoće li me sada posjeći? Pitalo se. Ali umjesto toga, smjestili su ga u dnevnu sobu. Obukli su ga u prekrasne lampice, kuglice i zvjezdice. Djevojčica je pjevala božićne pjesme, a cijela obitelj bila je sretna. Drvce je osjetilo toplinu njihovih osmijeha i počelo se opuštati. Njegov miris ispunio je cijelu sobu. Blagdani su prošli, a drvce je očekivalo što će biti dalje. Tada su ga roditelji i djevojčica odnijeli u vrt. Iskopali su rupu i posadili ga tamo. Drvce je bilo presretno. Ponovno je bilo u zemlji, ali sada u vrtu svoje nove obitelji. Svake godine, za vrijeme Božića, obitelj bi ga okitila lampicama i ukrasima, no ovaj put vani, ispod zvijezda. Drvce je postalo dio njihovih blagdanskih proslava i raslo sretno, znajući da ga čeka još mnogo godina ispunjenih ljubavlju i pjesmom. I tako je malo drvce, koje je jednom bilo uplašeno, pronašlo svoj dom gdje je svake godine donosilo radost svima koji su ga voljeli.